Gotova je pristupna cesta koja vodi prema arheološkom parku Vučedol te se nastavlja prema naselju duljine 511 metara. Završeno je parkiralište sa 64 parkirna mjesta za osobne automobile te 6 za autobuse. Uz glavnu prometnicu izgrađeno je i autobusno ugibalište te stajalište. Tu je i nova javna rasvjeta biciklističke staze, zelenilo. Sve su to preduvjeti za realizaciju velikog projekta Arheološkog parka Vučedol, koji je započeo još 2018. a čiji je nositelj Muzej Vučedolske kulture. Očekujemo uskoro i potpisivanje nove faze ugovora. To znači da ćemo kroz vrlo skoro vrijeme započeti i izgradnju ostalih objekata na Arheološkom parku, muzejski trg, planetari, Vučedolsko nastavljanje, rekonstrukcija, dakle rekonstrukcija Megrona Ljevača Bakra, Vučedolska farma i restoran koji je uh, nadaleko poznat još od prije uh, domovinskog rata, a sada ćemo dobiti zamjensku zgradu u kojoj ćemo imati priliku uh, posjetiteljima prezentirati Vučedolsku prehranu. Sa završetkom ovog objekta očekujemo da će Vukovar dobiti još jedan značajni iskorak u smislu turističke atraktivnosti, naravno uh, prezentacije kulturne baštine grada Vukovara i, i okolnog kraja, poglavito naravno i, i s fokusom na učedorsku kulturu, ali jednako tako e, da će se proširiti i e, jedna baza, možda i stvoriti kritična točka za e, znanost, odnosno za sve one koji se bave arheologijom i povješću. Inače, vrijednost izgranje pristupne ceste s parkiralištem iznosi oko milijun i 170 tisuća eura. Projekt je sufinanciran sredstvima Europskih strukturnih i investicijskih fondova Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije te Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara drago nam je što je, evo grad vukovar uspio izvršiti ovu svoju e, aktivnost u financijskoj perspektivi 2014. tisuće tako da ono što nam ostaje je kao što je ravnateljica rekla potpisivanje novog ugovora nadam se da ćemo sa ostalim radovima započeti već ove godine e, a što se tiče grada vukovara ostala nam je još jedna aktivnost to je izgradnja komunalnog pristaništa u vrijednosti milijun i sto tisuća eura što se tiče arheološkog parka Vučedol, on je vrijedan oko 15 milijuna eura, te bi nakon početka radova trebao biti završen u roku od dvije godine.